Dobro vam večer, dobrodošli u centralne BDC vijesti. Evo večerašnjih tema. Ko je tokom poplava radio mimo naredbi gradonačelnika i vlade? Vanredna i redovna sjednica Skupštine distrikta 25. februara. Pred Skupštinskom komisijom za budžet 500 amandmana sa javnih rasprava. Odluka vlade federacije, na prodaju idu Bosna Lijek, Energo Petrol, Energo Invest, Aluminij. Nova inicijativa za poštivanje prekida vatre u Ukrajini. Liga prvaka, Real jednom nogom u četvrtfinalu, Porto izborio obećavajući ih 1-1 u Bazelu. Vlada Brčko distrikta zasjedala je jutros na 80. redovnoj sjednici. Ponovo se na dnevnom redu našao izvještaj o procjeni štete u poljoprivredi u 2014. godini, koji ponovo nije zadovoljio očekivanja, te je opet vraćeno na dopunjavanje. Priča oko neškodljivog uklanjanja uginulih životinja tokom poplava nije okončana ni ovoga puta. Iako je bilo određeno da se mrtve životinje voze isključivo za Inđiju, na prošloj sjednici vlade pojavila se informacija o potrebi isplate 66.000 maraka na ime neškodljivog uklanjanja mrtvih životinja na području Brčko distrikta, što je bilo strogo zabranjeno. Nakon što je gradonačelnik zatražio detaljnu informaciju, na ovu sjednicu vlade iz Odjeljenja za poljoprivredu su došli sa drugim, nešto manjim iznosom u odnosu na prvobitni, no i dalje nema odgovora ko je i po čijem nalogu učinio nešto što je bilo zabranjeno. Ja još uvijek nisam apsolutno uvjeren da je to sve točno urađeno i korektno i vrlo vjerojatno ću organizirati ekshumiranje tih životinja za koje kažu da su bile, da su zakopane na adekvatnim lokacijama na prostoru Brčkog distrikta, da uživo provjerimo da li je taj broj grla stoke i ta količina stoke uistinu tu zakopana, jer neke financijski parametri apsolutno nisu logični koji su prikazani u tim izvješćima. Gradonačelnik smatra da bi ovdje mogli imati posla i istražni organi ako su zaista zato da se procesuiraju oni koji ne rade u skladu sa zakonom, propisima, pravilima i slično i koji imaju namjeru obmanuti zajednicu. Tužiteljstvo Brčkog distrikta, gradonačelnik koji je istraživalo i još uvijek istražuje za korištenje službenog vozila za koje je imao urednu pravni osnov, imao adekvatnu prateću dokumentaciju i istraga traje 8 mjeseci, to je put Brčko-Zagreb, Zagreb-Brčko. Znači, korištenje vozila na koje imam pravo i nisam prekršio nikakav zakon, istraga traje, evo sad će godina dana. To je red veličina 260 maraka kako je procijenila Direkcija za financije. A ovdje se radi o više desetaka tisuća konvertibilnih maraka, ako ne i više, i očekujem da će tužiteljstvo po istom mašinu djelovati i prema svim drugim, ako nemaju nekakvih drugačijih pobuda kada istražuju gradonačelnika. Odjeljenje za poljoprivredu nije dalo ni odgovor na pitanje da li je kod presijavanja zbog poplava koje je vršeno na račun distrikta vršeno isključivo presijavanje ili su sijene i one parcele koje nisu bile pod zasadima. Ako smo imali presijavanje, onda je prije toga postojala neka šteta. Ali ako nismo imali nikako, ako nije bilo presijavanje, nego prvo sijanje, onda prije toga nije postojala nikakva šteta, nego smo nekoga isfinancirali da posije takve kulture. Nije to problem, nije to nikakav problem, ako smo to i uradili, ali se mora prezentirati, odnosno razdvojiti ta dva dijela, koliko smo sredstava dali za presijavanje onih poljoprivrednih površina koje su bile zasijane pa potopljene, i koliko smo dali sredstava za sijanje onih poljoprivrednih površina koje nisu bile do tog trenutka posijane, a mi smo evo htjeli pomoći ljudima da to posiju. Još je potrebno razjasniti zašto je prisutna razlika procjena za pčele koje su uginule zbog potopa i onih koje su uginule uslijed zatvaranja zbog zaprašivanja komaraca, a prikazana razlika je 1:3. Pčela je pčela. Ako sam zabranio da se zakopa životinja, onda zašto je zakopana? Ako sam naredio da se vozi u Inđiju, zašto sve nije odvrženo u Inđiju? Zašto je 14 tona jeftinije od, ne znam, 3 tone? Znači, postoji dosta nelogičnosti. Zašto je jama koja je u fakturama prikazana od 25 kubika, zašto njezno iskopavanje ili trošak košta 7.500 konvertibilnih maraka. Znači, puno nekih nejasnoća mi je u tom izvješću. Kad tražim dodatne analize, sporo dolazim do njih i ja sam obvezan da to do kraja istražimo kako bismo dobili realnu sliku.
Sada treba utvrditi ko je i gdje prekršio naredbu gradonačelnika. Zanemario obavezujuće zaključke sa vanrednih sjednica vlade tokom poplava, a sada odgovornost pokušava prebaciti sa sebe, ne libeći se navodno koristiti ni ime službenika koji više nije među živima. U dogovoru sa šefovima poslaničkih klubova na današnjem pripremnom zasjedanju dogovoreno je da će Skupština Brčko distrikta 25. februara održati jedno vanredno zasjedanje sa jednom tačkom dnevnog reda, kao i 50. redovnu sjednicu koja će uslijediti odmah nakon vanredne. Vanredno zasjedanje Skupštine Brčko distrikta ponudit će tačku dnevnog reda koja se odnosi na stanje u privredi Brčko distrikta i mjerama koje će se poduzeti u cilju poboljšanja tog stanja. Na redovnom zasjedanju od ukupno predloženih 30 tačaka potvrđene su 24 tačke koje će se naći u skupštinskoj proceduri. Imamo zakona, imamo javni interes, što mi je posebno drago, znači da krenemo da radimo, evo proljeće nam dolazi. Što se tiče zakona, ide u proceduru zakon u Luci koji je dugo čekao, ide zakon u Luci u drugom čitanju, ide zakon o pravima boraca i invalida u drugom čitanju, što je također vrlo značajno, to je na zahtjev porodica poginulih boraca i invalida rata. Između ostalog, pred poslanicima će se naći nekoliko informacija vezanih za poslovanje javnog preduzeća Putevi i revizorske izvještaje, tako da Kujić očekuje konstruktivnu raspravu među poslanicima. Ovogodišnji budžet i dalje je aktuelna i neizostavna tema. Naš poslovnik predviđa da svakog, kad pustimo budžet u skupštinsku proceduru, zahtjeva da se vodi rasprava na svakom skupštinskom zasjedanju. Očekujem da budžet bude usvojen negdje od 10. do 20. sljedećeg mjeseca. Mislim da je to dobro. Istina da smo ga trebali usvojiti u prošloj godini, ali evo potrudit ćemo se i mislim da komisija za budžet sve čini da se budžet usvoji u tom roku koji sam malo prikazao. Teme koje su ušle u skupštinsku proceduru za naredno zasjedanje zasigurno će ponuditi mnogo zanimljivih rasprava. Nakon završetka javnih rasprava i uvrštavanja amandmana u prijedlog budžeta Brčko distrikta za 2015. godinu, Skupštinska komisija za budžet radi na razmatranju svih amandmana, te je danas održan šesti nastavak 33. sjednice ovog skupštinskog tijela. Razmatranje amandmana za budžet stiglo je do amandmana dostavljenih sa javnih rasprava, dok je dio amandmana vezan za budžetske korisnike pri samom kraju. Našao se jedan sporan amandman odjeljenja za obrazovanje. Bilo je u knjizi budžeta, znači Agencija za čišćenje, a oni su tvrdili da su dali da se ubaci umjesto Agencije za čišćenje, da se čistačice prime u odjeljenje za obrazovanje. Međutim, taj amandman nije usvojen na taj način, znači u 2015. ipak ostala Agencija za čišćenje, pa ćemo vidjeti što će biti u budžetu za 2016. godinu. Ćurčić je dodala da će vlada Brčko distrikta donijeti odluku da se uradi analiza o tome koja je opcija jeftinija. Pa iskreno nije bilo spornih amandmana, znači amandmani svi ovi iz odjeljenja, znači od budžetskih korisnika smo usaglasili, tako da nikakvih problema nismo imali. Pred komisijom je ostalo još 500 amandmana sa javnih rasprava. S obzirom na taj broj, predsjedavajući ove komisije očekuje još najmanje 10 dana posla do konačnog razmatranja i usvajanja amandmana. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj 152. sjednici donijela je nekoliko odluka, među kojima je i privatizacija 14 preduzeća. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine dala je danas saglasnost na plan privatizacije i financijski plan Agencije za privatizaciju u Federaciji za 2015. godinu. Planom su obuhvaćena preduzeća za koja su više puta objavljivani javni pozivi za prodaju u kojima je državni kapital manjinski, kao i ona koja su u proteklom periodu negativno poslovala i zabilježila evidentan pad kapitala. Iz plana je vidljivo da se radi o preduzećima koja sa nekoliko godina ponavljaju u planu APF-a s lošom financijskom slikom, tržišnom neizvjesnošću i uglavnom bez značajnijih promjena u izboru metoda i načina prodaje, saopšteno je iz Vlade Federacije. Još vijesti iz naše zemlje. Radnici Tuzlanske fabrike obuće AIDA i danas su se okupili ispred vlade Tuzlanskog kantona, a nakon obavljenog sastanka u resornom ministarstvu, sindikalni predstavnici su im saopštili kako nisu zadovoljni dostavljenim finansijskim izvještajem. Radnici su se potom vratili u preduzeće, a sutra će biti ispred BKC-a gdje će se održati zakazana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. Sutra se ispred BKC-a očekuje dolazak i drugih obespravljenih radnika iz uništenih tuzlanskih preduzeća.
Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je potvrdila rezultate prijevremenih izbora za načelnika općine Istočni Drvar i za načelnika općine Domaljevac Šamac, kao i rezultate prvih izbora za načelnika općine i odbornike u Skupštini općine Stanari, koji su održani 1. februara. Prema potvrđenim rezultatima za načelnika općine Istočni Drvar izabrana je Milka Ivanković iz stranke Zavičajni socijaldemokrati, za načelnika općine Domaljevac Šamac izabran je Mario Jurkić iz HDZ-a 1990 i za načelnika općine Stanari izabran je Dušan Panić iz SNSD-a. Osim izbora za načelnika općine, birači u općini Stanari prvi put su birali i odbornike u Skupštini općine Stanari. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sastali su se danas sa predstavnicima triju najvećih vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini, Rejsul Ulemom Huseinom Efendijom Kavazovićem, episkopom Zahumsko-Hercegovačkim i Primorskim gospodinom Grigorijem i nadbiskupom Vrhobosanskim uzoritim kardinalom Vinkom Puljićem. Predstavnici vjerskih zajednica su zahvalili za organizaciju ovog sastanka i izrazili zadovoljstvo što se sa vjerskim zajednicama otvara dijalog o pitanjima koja su važna za njih, ali i za društvo u cjelini. Na sastanku je razgovarano o temama koje se odnose na položaj i prava vjerskih zajednica, status vjerskih službenika, zakonsko regulisanje vjerskih praznika, pitanja povrata imovine, kao i ukupnog stanja odnosa države i vjerskih zajednica. Jedna od tema sastanka je ugovorno regulisanje odnosa Bosne i Hercegovine sa vjerskim zajednicama, saopšteno ispred službe predsjedništva Bosne i Hercegovine. Advokat roditelja iz Vrbanjaca kod Kotor Varoši Haris Kaniža potvrdio je FENI da će sljedeće sedmice uložiti žalbu na odbačenu tužbu bošnjačke djece i roditelja protiv osnovne škole Sveti Sava u Kotor Varoši i Republike Srpske za diskriminaciju, jer im nije omogućeno da izučavaju nacionalnu grupu predmeta. Podsjetio je da je 13. februara Osnovni sud u Kotor Varoši odbacio tužbu roditelja. Naglašava da je Okružni sud u Banjoj Luci u oktobru prošle godine donio rješenje kojim je uvažio žalbu djece iz Vrbanjaca protiv osnovne škole Sveti Sava u Kotor Varoši i Republike Srpske, te ukinuo prvostepeno rješenje kojim je njihova tužba bila odbačena kao neblagovremena. Ipak roditelji kažu da nisu iznenađeni odbijanjem tužbe. U prošloj školskoj godini zbog neuvođenja nacionalne grupe predmeta i bosanskog jezika u nastavni proces, bošnjački učenici iz Vrbanjaca nisu išli na nastavu i izgubili su godinu, ali njihovi roditelji ne odustaju od borbe za njihova zakonska prava. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović prilikom današnjeg posjeta Sabornoj crkvi u Mostaru izjavio je kako je ta crkva u Stari Most simbol Mostara. Za svoj prvi službeni posjet izabrao sam Mostar, jer je Mostar grad koji je oduvijek bio simbol suživota, a Saborna crkva je dio Mostara. Mostar bez Saborne crkve je isto što i Mostar bez Starog Mosta, na neki način nepotpun, kazao je Dunović nakon obilaska ovog pravoslavnog hrama koji se i dalje obnavlja. On je dodao kako Saborna crkva ima izniman značaj kao historijski spomenik, a ujedno igra i veliku ulogu u povratku srpskog stanovništva u grad na Neretvi. Dunović je obećao da će učiniti sve kako bi utjecao na buduću vladu Federacije Bosne i Hercegovine da se izdvoje financijska sredstva potrebna za završetak obnove Saborne crkve. Ostanite uz BDC, do kraja gledajte. Na putu ka zakonu o medijima Brčko distrikta. Opini i HVIDRA dodijelili srednjoškolske i studentske stipendije. Danas je drugi put u nešto više od mjesec dana održan sastanak na kome se razgovaralo o potrebi donošenja zakona u medijima Brčko distrikta. Osim gradonačelnika i medijskih radnika, sastanku su prisustvovali i predsjednik Skupštine, predsjednik Pravosudne komisije Brčko distrikta i šef policije Brčko distrikta. Medijski radnici u Brčko distriktu rade u istim uslovima kao i njihove kolege u ostatku Bosne i Hercegovine. Svakodnevno se susreću sa neugodnostima, prozivanjima, neritko sa verbalnim provokacijama i pokušajima fizičkih napada. Vrlo često samovolji onih koji mi snimamo i onih od kojih želimo dobiti izjave. Vrlo često nam se dešava da bez ikakve argumentacije nas napadaju zbog priloga koji su objavljeni i u nekim drugim medijskim kućama. Vrlo često nas dolazimo u situaciju da nas poistovjećuju sa onima koji njima ne odgovaraju, tvrdeći da mi držimo nečiju stranu. Nadam se da većina nas želi i radi posao profesionalno i da ne držimo ničiju stranu osim stranu javnosti i da obavještavamo o svemu onome što je naš ključni zadatak, a to je pravovremeno i istinito informisati građane.
Ono što struci hitno treba je zakon o medijima. On bi trebao sadržavati definiciju novinara, definisati zaštitu povjerljivosti informacija te niz detalja koji će obezbijediti bolji status novinara i njihovu sigurnost, ali odrediti njihove dužnosti i obaveze. Za mene sloboda medija nema alternativu, a samim tim usko je povezana sa sigurnošću novinara. Jer ako nema sigurnosti novinara, nema ni slobode medija, a samim tim nema ni demokratije, a niti vladavine zakona. Dakle, sve je to usko povezano i sve će to predmetni zakon riješiti na najbolji mogući način, nadam se. Pojave kao što su bile u prošlosti u smislu verbalnog napada na novinare ili fizičkog napada na novinare, da se ne toleriraju, da se sankcioniraju i da se osuđuju, kako bismo mogli kao lokalna zajednica uspostaviti tu jednu posebnu normu ponašanja i štititi novinare koji rade vrlo težak i odgovoran, društveno odgovoran posao. Radna grupa u kojoj će biti predstavnici vlade i novinara u naredna 2 do 3 mjeseca bi trebala sačiniti prvu verziju nacrta zakona koji će biti predočen parlamentarcima na usvajanje ili odbijanje. Danas je u prostorijama HKD Napredak Brčko upriličena dodjela studentskih i srednjoškolskih stipendija. Udruga Opin Ravne u suradnji sa udrugom HVIDRA dodijelili su ukupno 4 stipendije. Zahvaljujući humanitarnoj akciji prodaje kalendara sa motivima tradicionalne nošnje Hrvata ovoga kraja, 2 udruženja sa područja bivše općine Ravne Brčko realizovali su projekat dodjeljivanja stipendija srednjoškolcima i studentima. Projekat je otvoren putem javnog konkursa, a osigurana su sredstva za 3 srednjoškolske i 1 studentsku stipendiju. Zajedno sa HVIDRA-om izradili smo kriterije. Kriteriji su prije svega odnosili se na socijalni položaj samih stipendista, zatim na njihov uspjeh tijekom školovanja, tijekom studiranja, a onda su tu kriteriji bili znači i članstvo, to jest pripadnost obiteljima poginulih, obiteljima invalida i još niz drugih sitnih kriterija kao što su ostvarene, dakle, nagrade, ostvarene diplome itd. itd. Smatramo da trebamo ulagati u mlade, u budućnost njihovu, da oni budu još bolji ljudi, da mogu da nekada budućnosti predstavljaju ispred nas. Mislimo da je projekat može biti održiv, da još uvijek ima dovoljan broj ljudi koji hoće da pomogne na ovaj način. Umjesto novčanih sredstava srednjoškolcima su, na njihovu inicijativu, osigurani laptopi u vrijednosti prikupljenih sredstava, a studentici stipendija u iznosu od 150 konvertibilnih maraka tokom cijele akademske godine. To je jedna lijepa pomoć za studente, naravno, i nadam se da će i sljedeće godine ovako biti nekom studentu, jer je potrebna zaista barem mala pomoć pri školovanju. Puno će nam pomoći u tome, pošto gimnazijalci, učenici, najviše treba pomoć. Lakše će biti obrazovati se i lakše informacije dobijati. S obzirom na loš odnos vlasti prema njima, iz ovih udruženja ističu da je za porodice poginulih boraca i invalida veoma teško osigurati ovakav vid pomoći, ali uprkos tome najavljuju da će se potruditi u narednim godinama organizovati ovakve ili slične projekte. Lideri Francuske, Njemačke, Ukrajine i Rusije dogovorili su se danas u telefonskom razgovoru da se dodatno založe za poštovanje sporazuma o prekidu vatre u Ukrajini, saopćila je kancelarija francuskog predsjednika François Hollande. U saopćenju se navodi da su lideri osudili narušavanja prekida vatre u posljednjih nekoliko dana i saglasili se da paket mjera koji je dogovoren u Minsku 12. februara treba da bude primijenjen striktno i potpuno. Predstavnici OSCE-a treba da se sastanu sa stranama na terenu da bi se te mjere brzo provele, piše u tekstu. Još nekoliko svjetskih aktuelnosti. Ukrajinsko vijeće za nacionalnu sigurnost i odbranu odobrilo je prijedlog predsjednika Petra Porošenka da se u zonu konflikta u Ukrajini pozove mirovni kontingent. Donijeta je odluka o obraćanju Ujedinjenim narodima i Evropskoj uniji o raspoređivanju operacije za podršku mira i sigurnosti u Ukrajini, rekao je sekretar vijeća Aleksandar Turčinov. Ministarstvo vanjskih poslova već je pripremilo odgovarajuće obraćanje i izrazilo nadu da će ga podržati i Skupština Ukrajine, prenijela je ukrajinska agencija. Turčinov je naglasio da će raspoređivanje mirovnjaka omogućiti da se registruju i lokalizuju kršenja prekida vatre.
U Sjedinjenim Državama se održava trodnevni samit pod pokroviteljstvom Bijele kuće koji je posvećen borbi protiv nasilnog ekstremizma. Američki predsjednik Barack Obama na samitu je rekao da Sjedinjene Države nisu u ratu protiv islama, već protiv ljudi koji skrnave ovu religiju. On je naglasio da nijedna religija nije odgovorna za ekstremizam, odnosno da su ljudi odgovorni za nasilje i terorizam. Obama je ocijenio da puka upotreba vojne sile ne može poraziti terorizam, jer država i društvo moraju sarađivati sa lokalnim zajednicama da bi se umanjio uticaj onih koji zagovaraju nasilje. Na samitu učestvuju funkcioneri država članica Međunarodne antiterorističke koalicije, a među njima prisustvuju i zvaničnici Bosne i Hercegovine. Libija i Egipat zatražili su od Vijeća sigurnosti ukidanje embarga na isporuke oružja i pomoć u formiranju armije kako bi mogla da se bori protiv Islamske države i drugih ekstremističkih grupa, prenio je Reuters. Libiji je potreban odlučan stav međunarodne zajednice da želi da nam pomogne u formiranju nacionalne armije, a to je moguće podizanjem embarga na naoružanje, tako da vojska može da dobija oružje i opremu kako bi se borila sa raširenim terorizmom, rekao je šef libijske diplomatije Muhammed Al-Deiri. Šef egipatske diplomatije Sameh Shukri podržao je zahtjev Tripolija za ukidanjem embarga, zalažući se i za uvođenje pomorske blokade Libije da budu spriječene isporuke oružja islamistima u oblastima te zemlje koje ne kontrolišu legitimne vlasti. Grčki premijer Aleksis Cipras obezbijedio je dovoljno glasova u parlamentu da njegov kandidat Prokopis Pavlopoulos bude izabran za narednog šefa države, objavili su grčki mediji. Vladin kandidat, konzervativni poslanik i bivši ministar Pavlopoulos, osvojio je neophodni 180 glasova poslanika i sljedećeg mjeseca preuzeće uglavnom ceremonijalnu funkciju predsjednika Grčke. On će na mjestu šefa države naslijediti 85-godišnjeg Karolosa Papuljasa, čiji petogodišnji mandat ističe u martu, prenosi Reuters. U međuvremenu grčka vlada je od Brisela zatražila 6-mjesečno produženje programa pomoći. Bosansko-hercegovački olimpijac Mladen Plakalović zauzeo je drugo mjesto u kvalifikacijama utrke na 10 km na svjetskom prvenstvu u Falunu u nordijskim disciplinama. Plakalović je završio iza Bugara Stanimira Belomazeva, dok je treću poziciju zauzeo Mađar Adam Konja. Vrijedi kazati da je Plakalović ovim rezultatom izborio nastup u finalu cross countrya u svim individualnim disciplinama tokom svjetskog prvenstva u Falunu, baš kao i ostalih 10 prvoplasiranih takmičara iz kvalifikacija. Vijestima toliko. Ugodno večer.